Ništa, prvi dojmovi za početak. Pa ništa, presretan sam stvarno i svi u slačionici smo presretni zbog ovakvog koraka i stvarno ne znam šta da kažem. Koji osjećaj nakon postignutog gola koji je otvorio utakmicu u Dinamovom smjeru? Pa bio sam presretan jednostavno, nisam znao gdje se nalazim, ali dobro je onaj, baš sam presretan što je taj gol moj pomogao ekipe da pobijedi i da dođe do tog koraka velikog. Ukazao si to i proslavom gola. Pa jest, obećao sam prošli put da ako bilo ko zabije ili ako ja zabijem da ću slaviti na taj način, eto. Ispunio sam obećanje i ako se iću opet zabijem, opet ću tako slaviti. Je veliko slavlje u slačionici? Pa jest, naravno da jest. Mora biti. Što vam je trener rekao prije utakmice? Pa ništa, da nema nervoze, da svi vjerujemo u sebe i da pomažemo jedan drugom na terenu, da smo mi ko braća na terenu i to je to. Je li vam igranje u Osijeku na ovakvom Magli pomoglo u pripremi za ove uvjete? Pa dobro, eto, može se reći da nam je malo pomoglo, ali dobro. Nam unutra i nije toliko bilo da se nije vidjelo, ne znam kako je bilo u publici, ali nam unutra je normalno. Je li ti žao zato što nisi vidio navijača? Stadion je navodno bio pun. Pa jeste, naravno da mi je žao što navijači nisu vidjeli to sve što smo im priredili, ali dobro. Biće prilike, još je pred nama utakmica i sigurno da ćemo još donijeti pobjeda na Maksimir i dosta slavlja. Što je bilo teže, naći navijače na tribini ili pronaći hit s kojim ćete poslaviti ovaj ulazak? Pa ne znam, to vi to odlučite sad. Je bilo ono, baš najlakši način da se onaj gol zabije nakon petom ili mogu si možda malo i to jednostavno riješiti? Pa dobro, jednostavno kad se nađete u toj situaciji želite reagovati što najbrže moguće i to je to, tako sam reagovao u toj situaciji, stvarno ono, tako mi je došlo, nisam planirao tako. Pa ništa, idemo dalje, sad je u nedjelju najvažnija utakmica Lokomotive, mislim da će biti još teža i trebamo tu dati maksimum i pobijeti i onda da zasluženo idemo na pauzu opušteno. I onda ide ta pauza reprezentativna i to je to. Ništa, na proljeće, ne znam, kogod nam dođe, mislim, nama je sve jedno i mi uvijek idemo na pobjedu i vjerujemo u sebe. Što ti je zapravo važnije, ovaj ulazak u proljeće ili na sljedeći poziv od Robija? Pa dobro, teško pitanje, jedno i drugo su mi isto važni, razumijete, i sigurno da to predstavlja za mene jedno, ja motiv više. Išao i ovaj korak u Europsko proljeće i poziv u Prostinečkog i sigurno da mi tim dobrim igram opravdavamo sve to. Jesi oči gledao, jesi istraživao kad je Dinamo to zadnji put završio Dinamo u Europsko proljeće? Pa nisam stvarno, čuo sam da nismo, jel, 49 godina. To su stari ljudi, znaš. Da. A dobro, mi smo napravili taj korak i sigurno da je to taj korak za sve njih.